Hvala Isusi Marija, ugodan dan, velika je srijeda. Pa jedna tema što se tiče ovih ukazanja Međugorju, Lurdu, Fatimi, pa stalno ovi koji se kao nešto pitaju, govore o tome kako su ta ukazanja i poruke privatne, nisu ono javne, jer javna objava kao da se završila sa smrću zadnjeg apostola. Stoje li stvari baš tako? Ajmo malo uključiti mozak. Pogledajte, u Fatimi, Lurdu, Međugorju, poruke su date za cijeli svijet, pa evo znate i papa da je posvetio Ukrajinu i Rusiju Gospi, kako je to ona tražila javno u Fatimi ili Lurdu, ne znam sad na kojem mjestu. Dakle, ipak javno. I sada dovedite u pitanje ovo kada ovi koji govore da su privatne sve objave, daju ona svoja priopćenja javna i onda kažu ta njihova javna priopćenja obvezuju sve, a ove objave Gospine ne obvezuju nikoga osim onoga kome su upućene. Što kaže sveti Pavao, Galaćani ludi, ko vas zavodi, ne dajte se zavest. Tako bi ja rekao, ludi vjernici, ludi narode, koji si se dao zavesti, ne daj se više zavoditi. Međugorje, Lurd, Fatima nisu privatne nego javne objave neba, tu za cijeli svijet, a ne samo za pojedinca i onoga komu se Gospa ukazala za vidioce, bilo ruske, bilo fatimske, bilo međugorske. Pođimo malo biblijski i pogledajmo. Kad se Bog objavio Abrahamu, to je privatna objava, kad traži od njega da napusti svoju zemlju i pođe ono na put, kad traži od njega da svog sina žrtvuje i tako. I znamo da je Bog našao ugodnim to što ga je Abraham poslušao. I tako je Abraham postao praotac naše vjere, jer je vjerovao. I svaki onaj koji vjeruje Bogu i sluša glas njegov, on je Bogu ugodan. Zato će i Sveto pismo, Bogu je milije poslušnost glasu njegovu, negoli sve žrtve, sve paljenice, svi vaši postovi i molitve. Kada se Bog objavljuje prorocima, to je javna objava, jer on ne govori prorocima, nego proroci trebaju svijetu objaviti javno njegovu želju, njegovu volju i njegovo priopćenje. Ali kako rekoh, vi vidite, ovi današnji kada daju svoja javna priopćenja, onda je to obvezuje sve, jer su oni bogovi. A kada nebo, Bog daje svoje priopćenje, onda je to privatno. Ej, mozak uključite. Tko je ludi Galaćani? Da li onaj koji će mozak uključiti reći kako to? Da Božje manje vrijedi, manje obuhvaća, privatno je ako hoćeš, ako nećeš. A njihovo moraš i njihovo je ono jasno, glasno. Ej, hoćemo li biti ludi Galaćani ili ćemo ipak pogledat u svjetlu vjere stanje stvari kako stoji? I kako je njima to palo na pamet da serviraju tu tezu ove privatnih objava i njihovih javnih priopćenja, javnih objava njihovih? Pa pogledajte vi demonskoga samo u tome da se ne zalazi u sadržaj onoga šta oni govore i onoga šta Bog govori. Ej, narode moj, vrijeme je da se budimo. Nije vrijeme da nas se više zavodi i da sveti Pavao mora uvijek govoriti ludi Galaćani, meni, tebi ili bilo kojem drugom koji zanemaruje Božju objavu, objavu neba,
a tako se slijepo i čvrsto drži objava smrtnih ljudi koji sebi umišljaju da su nešto posebno. Odakle njima to, ako iznose tu tvrdnju da je javna objava završila sa smrću pokojnog apostola zadnjega, otkud njima to da onda oni nekakve svoje objave donose mimo onoga što je rečeno? Samo i analizirajmo, pa ćemo vidjeti. Evo, rekao sam već i ponavljam, što kaže objava? Sveto pismo zapisano. Kada kaže Isus kako vlastodršci drže narod po svojom vlašću i čine se dobrotvorima, pa oni, znate ono, ko dobro izlaze u susret, pomoće. Ili Caritasom, ovim onim, on će ko pomoć. Dakle, prave se dobrotvorima. I takvi dobrotvori ko sada Boga bi i nebo potisnuli, jer je to privatno ako hoćeš, ako nećeš. Ali oni su bogovi dinela ako hoćeš, ako nećeš. Nije to privatno, nego to je sveopće. To po njima moraš. Ej, budete li dopustili da vas svaki luđaci zavode svojom pričom, svojim uvjerenjem, svojim naukom, onda vi ste dopustili da vas odvedu što dalje od Krista, a što bliže paklenom ponoru. Nemojte, bar ovih svetih velikih dana, malo se osvrnite na ono što Spasitelj govori. Prionute uz njega Spasitelja svoga koji vas oslobodio od ovih tutora i ovih prevaranata, pa da imadnete slobodu u Gospodinu. Inače, zna se što slijedi. Brzo će Gospodin preokrenuti, pa oni koji se poigravaju njime, brzo će oni osjetiti koga su omalovažavali i koja je cijena onoga koji na Boga pljuje i Bogu se izrguje i sebe umjesto Boga na prijestol stavlja. To je neizbježno da se dogodi. Gospodin će dati svoj odgovor. Budimo uz Gospodina. Neka vas sve blagoslovi, čuva Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.